Sigurno da znači, to su prijateljska zemlja, sigurno da nije želio, sigurno i da nije imao osjećaja, ne bi ni došao. Ovo je za nas najveća najljepše čast što smo mogli da dočekamo. Pije. A voliš li ti doći za Bajram ovdje, Džan? Voli. Naš su običaj, posjećujemo porodice, obilazimo mezarje i svijema čestitamo, sve je fino. أيها الآباء الفضلاء، أي الله أكبر.